Povijesna postrojba Karlovački počasni vod ZNG 91. i Državni arhiv u Karlovcu u suradnji s Hrvatskim memorijalno-dokumentacijskim centrom Domovinskog rata obilježili su 25. obljetnicu Domovinskog rata i Dan neovisnosti. U Državnom arhivu pripremljen je prigodni program, tako je predavanje na temu Stvaranje Hrvatske i obrana njezine samostalnosti održala Ana Holjevac-Tuković, nakon kojeg je prikazan film Dubravka Halovanića Ratna zbilja, napad na Karlovac. Doktorica znanosti Ana Holjevac-Tuković u svom predavanju govori o tome kako je stvarana Hrvatska i kako se branila, od ustroja prvih postrojbi Hrvatske vojske do dolaska mirovnih snaga i potpisivanja Sarajevskog sporazuma. Naglašava kako je krajem 91. trećina teritorija bila pod okupacijom. I premda su ti začeci tih snaga i ustroja Hrvatske vojske bili vrlo teški, Hrvatska vojska nije imala teškog naoružanja, međutim sa blokadama vojarnim i osvajanjem vojarnim i ustrojem je uspjela pružiti otpor i prema nekim procjenama koje se bilo govoreno da će neki analitičari, da će Hrvatska biti osvojena za 2 tjedna, to se nije dogodilo. Hrvatska je pružila otpor i obranila Hrvatsku i naravno to je okrunjeno sve vojno-redarstvenom operacijom Bljeskom i Oluja 95. godine. Na prostoru ispred arhiva predstavljena su starodobna vojna vozila, a posjetitelji su mogli razgledati izložbu ratne fotografije Dubravka Halovanića. Ima ih 40, a svaka ima svoju priču. Recimo, posebno me impresioniralo događaj u Slunju, kako je bilo razrušeno naselje Rastoke kad smo ušli poslije operacije Oluja na taj prostor, kad su Srbi minirali most. Velika su oštećenja na tim zgradama i mislim da je to jedan veliki povijesni zapis s obzirom na sadašnje stanje kad su se kuće te sve manje više obnovile. Dolazak na ovaj događaj bila je i prva aktivnost jučer potvrđenog ministra branitelja Tome Medveda. Gdje sam želio danas doći u Karlovac i iskazati zahvalnost ljudima koji su branili grad, ljudima koji su dali svoju neizmjernu ulogu u stvaranju obrane domovine, ali ljudima koji danas sa velikim entuzijazmom čuvaju to sjećanje i koji ulažu napor kako bi se u pravom smislu očuvale te vrijednosti, snage, jedinstva, zajedništva. Mnogima je danas čudno u kojim okolnostima je stvarana Hrvatska, pogotovo mlađim naraštajima. Zato smo tu mi koji zajedno s ustanovama moramo prenositi istinu o tome kako se domovina stvarala, u kojim okolnostima i kako se branila, zaključio je ministar.